Američka agencija za međunarodni razvoj pokrenula je kampanju pod nazivom Vremenska kapsula narednih 20 godina. Cilj je da građani naše zemlje, posebno mladi, zabilježe svoje vizije o tolerantnijem i prosperitetnijem društvu budućnosti, te da ih pohrane u svojevrsnu vremensku kapsulu koja će biti čuvana u Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine i otvorena 2035. godine. Od Dejtonskog sporazuma do danas urađeni su značajni pomaci na ustroju Bosne i Hercegovine, ali i da li je moglo brže, bolje i lakše. Kao što su albumi čuvari uspomena, tako bi i vremenska kapsula trebala ostaviti neizbrisiv trag za budućnost. Zato u nju ima smisla pohraniti želje, poruke i zahtjeve građana za više prosperiteta, pravde i tolerancije. U futurističkoj priči, kojom se zapravo na konstruktivan način obilježava 20 godina rada i djelovanja USAID-a u našoj zemlji, posebno je važno šta misle mladi. Glavna poruka mladih iz cijele Bosne i Hercegovine je da žele Bosnu i Hercegovinu koju će ostati, a ne Bosnu i Hercegovinu iz koje će željeti ili morati otići. Ključni preduvjet za prosperitetnije društvo je borba protiv korupcije i otvaranje više radnih mjesta. Zato je, kako ističu u USAID-u, izuzetno važno da vlasti postupaju transparentno i da građanima osiguraju ono što im je obećano. Bosna i Hercegovina se obavezala reformskim programom, ali i mjerama za borbu protiv korupcije. Te mjere se provode širom svijeta i ukoliko to bude urađeno, siguran sam da će nam biti bolje. Također nam treba društvo bez predrasuda i sa jednakim mogućnostima za sve, pogotovo za djecu s poteškoćama u razvoju. Različitost po bilo kojem osnovu može donijeti samo nama dobro. Od nas može napraviti dobre i humane ljude i na kraju stvoriti jednu realnu i pravilnu sliku o životu. Sve poruke prikupljene širom naše zemlje do 21. novembra bit će pohranjene u velikoj alfa kapsuli koja će biti čuvana u Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine i otvorena tek 2035. Šta ćemo tada zateći i kakvi ćemo biti, zavisi isključivo od nas samih.